Ovdje je lijepo. A ovaj grad je Rovinj. I penjemo se gore na brdo do crkve Svete Eufemije. Penjemo se gore. Lijepe su kuće. I uređen je lijepo Rovinj. Poreč je malo neuređen, ali Rovinj je uređen lijepo. Jedino što treba se penjati na brdo. Budu. A sad ću morati nositi budu. Kolica po stepenicama. Morat ću nositi kolica sada. Prazno je, ali je baš lijepi gradić. Lijepo se penjamo. Inače, one stepenice su bile kraj puta. Pogriješili smo put na crkve. Ali ovako to izgleda. Monteros. E, da vidite kako je klupici bilo. Ajde, vidimo. Koje klupici, ha? Ovoj klupici. Ajde. Pogled se isplatio, popesti gore. Pazi, pazi. Aha. Voda. Voda? To nije voda, to je more. Ajde reći more. More. Ajde reći more. More. Reći more. Ovdje onak čovjek poželi da ostane ovdje. Ovdje u Rovinju, ispred crkve Svete Eufemije na Rtu, imaju i top. I ovo izgleda tvrđava ispred crkve, a tamo se vidi crkva i toren crkve sa Svetom Eufemijom gore, obasjanom. Ne to? A da je to? Melon! Mateo, šta je to? Ja se idu za to. Prosite, prosite! To je da je more. Jer lijepo more. Jer ćemo se kupati. Ne sada, jel? Kad bude ljeto. Jer opasno more. Jer je. Da sad sam bila onak, mislim da nisam onak.
Gutljeva se. Da je kako piješ još jednom. A još jedan gutljaj. Još jedan. Veliki gutljaj. Tako. Bravo. Gotov. Gotov. Čekaj, čekaj, u taj si umočio daljinski. Neću ti dati, čekaj, tu čašu, čekaj. Čekaj, daš ti drugu čašu. Ej, čekaj, dobit ćeš drugu čašu, čekaj. U tu si umočio daljinski. Samo polako. Hvala, Ususe Bože, kako si mi dao čašu. Dobro, hvala ti. Evo, mi smo malo došli na zimski odmor u hotelić. I da vidimo ekipu. Ekipa, bok. Jeste vidjeli kako se je dobro bacio na krevete? To baš je cool, da bi se vam gledali, ja bi vam knjela svoj krevet. Mekan i veliki. Nije moj tam. Je jumpy. Nije moj. Mateo, mama. Sve, ja se bacam. Pa neću plahtu imat na podu. Kuda? Kaj? Da što mi snimaš? Da, zašto te snimaš? Da, nije mi snimaš. Mi smo ovdje inače smješteni. Ovo je Vrsar plaža. A ovo je parkić. I neko spava tamo. I pretpostavljam da po ljeti ovdje sve napučeno ručnicima pod ovim borovima na ovoj šljunčanoj plažici. Ali sada smo sami. Lijepa je plaža ovo. Ali nam je oblačno vrijeme. Danas bi trebalo zatopiti. Jučer je bilo sunčano ujutro. Danas bi trebalo zatopliti i sutra bi trebalo biti sunčano i ljuljačka iz more. Romantično baš.
misli da ja tu desno skrenem sada. Dobro, okej, okay, hajde. Polako. Mogu skrenem, moram nešto skimijati onda. U rikvrt se tu proći. A, uspio sam, morao sam u rikvrt proći. Irina, Mateo, lijepi gradić, teško zavoziti po ulicama. Evo nas, napokon smo dočekali i sunčani dan u Vrsaru. Ovo je pogled gore. Kod crkvice iz starog dijela. Na marinu, na arhipelag. Na plaži, tamo. Na ovaj lijepi rt. Sa nečim tamo gore, na onom brežuljku, nekakva crkvica ili vila, ne znam točno šta je. Lijepo. Bok, ljubavi. A mi idemo dalje za pulu danas. To si dobila. Sličice ćemo lijepiti. A unutra ima par sličica za zalijepiti. Već. Sad ću ti pokazat ću ti. Bye bye Vrsar. Bye bye. Sad je još ljepši pogled, čini se. Još šire puca pogled. I vidi čak i gore Vrsar i crkvu. I Inga je tu. Ko su ovo dvoje? Bravo.
Sa 27,5% tjelesne masti, vaga mi je rekla da sam overweight. Znači, moram promijeniti prehranu, moram promijeniti trening. Promijenit ću prehranu na taj način da ću uvesti količinu proteina oko 40% kalorija, 30% će biti ugljikohidrati i 30% će biti masti. Sve ću provoditi 40 dana, bilježit ću svaki dan ili svakih par dana ću snimiti. Vodit ću prehranu u nekom programu, još ne znam kojem, tako da mi bude lakše, da mi bude lakše to sve voditi. I također zabilježit ću količinu i vrstu vježbe koju ću provoditi, pa da vidim nakon 40 dana kako će izgledati. Želim smanjiti masti, želim povećati količinu mišića, pa vidimo.